Dragi osmaši, dobar vam dan. Dobrodošli na sat hrvatskog jezika. Ja sam Jelena Ivezić. Naša je današnja tema splitski začinjavac. Govorit ćemo o značenju Marka Marulića u hrvatskoj književnosti. Dio je to ovomjesečne teme Zuj zveči, zvoni zvuči. Pročitajte i poslušajte što vas očekuje na današnjemu satu. Čitat ćete i slušati tekst. Tumačiti značenje teksta i povezivati ga sa stečenim znanjem i iskustvom. Analizirat ćete odabrane ulomke epa Judita. Uočavat ćete fabulu poetskome tekstu, obilježje epa. Izdvajat ćete podatke o životu Marka Marulića, istraživat ćete stare pisce prema načelu zavičajnosti, te ćete se stvaralački izražavati potaknuti tekstom. Za praćenje ove video lekcije, molim vas, pripremite olovku, bilježnicu te računalo, mobitel ili tablet s pristupom internetu. Video zapis zaustavite prema potrebi. Promislite i odgovorite. Koliko često čitate? Što sve čitate u jednome danu? Sjećate li se svoje prve pročitane knjige? Koja vam je najdraža knjiga? Smatrate li da su vam danas knjige lako dostupne? Usporedite odgovore. Čitamo svakodnevno u različitim situacijama. Čitamo poruke prijatelja, tekstove iz udžbenika i bilježnica, različite upute, oglase, cijene proizvoda. Knjige su nam dostupne u knjižnici, na internetu, kod kuće. Ako vam je najomiljenija neka od knjiga iz serijala o Harry Potteru, dijelite mišljenje s većinom mladih. Navedena je knjiga jedna od tri najčitanije knjige na cijelome svijetu. Istražite, odgovorite i zapišite. Na poveznici ispisanoj pri dnu zaslona istražite sadržaj o danu hrvatske knjige. Zabilježite i grafičkim prikazom oblikujte najmanje tri, a najviše pet pojedinosti koje smatrate najvažnijima. Poveznica je bit.ly/ dan hrvatske knjige. Provjerite svoje odgovore. Dan hrvatske knjige obilježavamo 22. travnja u spomen Marku Maruliću. Toga je dana 1501. godine Marko Marulić dovršio prvo književno djelo na hrvatskom jeziku. Riječ je o epu Judita. Sada zamislite lik heroja ili heroine. Zabilježite tri njegove ili njezine najvažnije osobine. Spol, fizičke osobitosti i herojski čin. Pažljivo pročitajte tekst. Prva književna djela u srednjovjekovnoj Hrvatskoj nastaju u 9. stoljeću i pisana su latinskim jezikom. U 16. stoljeću nastaju prva književna djela na hrvatskom jeziku, no latinski će i dalje biti ravnopravan jezik književnosti sve do 19. stoljeća te jedini službeni jezik Hrvatskog sabora sve do 1847. godine. Pažljivo pročitajte tekst iz Marulićeva predgovora Djela Judita. Tu i historiju čtući, ulize mi u pamet da ju stumačim našim jazikom. Neka ju budu razumiti i oni ki nisu naučni knjige latinske, ali ti dijačke. Razumijete li sve riječi? Što mislite? Zašto se Marulićev jezik razlikuje od vašega? Usporedite odgovore. Jezik se neprekidno mijenja. Marulićev je jezik čakavski književni jezik 15. i 16. stoljeća. Odgovorite na sljedeća pitanja služeći se tekstom. Na kojemu je jeziku napisana Judita? Odakle Marulić crpi ideju za svoje književno djelo? Na kojemu su jeziku pisana književna i ostala djela Marulićeva doba? Te znaju li svi ljudi toga vremena latinski jezik? Usporedite i dopunite. U Marulićevo su doba književna djela pisana latinskim jezikom. Takva su djela dostupna samo visokoškolovanima,
onima koji znaju latinski jezik. Marko Marulić odlučuje književnost približiti svima. Piše književna djela na hrvatskome, odnosno narodnome jeziku. Tomu priskrbljuju titulu začinjavca. Naziv potječe od glagola začinjati ili započeti, pa je Marko Marulić začinjavac književnosti na hrvatskom jeziku. Pročitajte i poslušajte zanimljivost. Marulić svoje djelo Judita piše u doba stogodišnjeg hrvatsko-turskog rata, kada Splitu i okolici prijeti stalna opasnost od Turaka. Vjeruje se da je Marulić svojim djelom želio ohrabriti svoj narod pred turskom najezdom, pričamo o hrabroj udovici Juditi. Ipak, ni u jednome dijelu Judite Marulić ne spominje temu Turaka, odnosno uputu da se djelo treba čitati u alegorijskom ključu, kao što je to činio u nekim drugim dijelima. Pročitajmo sažetak prvoga dijela Judite. Prije čitanja obratimo pozornost na moguće manje poznate riječi. Kuditi znači prekoravati, koriti ili pak ružno govoriti o kojoj osobi, stvari ili pojavi. Malodušnost je osobina onoga koji nema samopouzdanja. Radnja se odvija u 7. stoljeću, u judejskom gradu Betuliji, kojemu prijeti opasnost od asirske vojske. Asirce predvodio zloglašeni vojskovođa Holoferno, podanik kralja Nabukodonosora. Betuljani, znajući za okrutnost i velike uspjehe asirske vojske, odluče predati se bez borbe. Tada pred svoje sugrađane staje udovica Judita, poznata po svojoj ljepoti, te kudi Betuljane zbog malodušnosti. Odlučuje osobno otići u Holofernov šator i zavesti ga. Slijedi ulomak u kojemu se Judita uređuje za posjet. Pažljivo pročitajte originalni ulomak Judite. Splete glavu kosom, vitice postavi, kontuš s urehom svom vazam nase stavi. Sošvom ruke spravi, uši su šerezmi, na nogah napravi čizmice spod vezmi. Sureha mi tezmi, ča mi je viditi, dostojna bis knezmi na sagu siditi. I još će hoditi na pir s kraljicami i čtovana biti neubanicami. Zlatim i žicami sjahu se po plici, a trepetlicami zvonjahu u vici. Usporedite pročitani tekst s prijevodom na književni jezik. Splete glavu kosom, kovrče postavi, odjeću s ukrasom, potom nase stavi. Ruke narukvicom, uši naušnicom, a noge čizmicom i još podvezicom. S ukrasima tim, da vam ju je vidjeti, dostojna je ona s knezovima sjediti i pohoditi pir s lijepim kraljicama i poštovana biti među banicama. Zlatne niti sjahu joj u pletenici, u igri zvonjahu veseli uvojci. Odgovorite na pitanje. Kako izgleda Judita u Marulićevu opisu? Podudara li se vaš zamišljeni lik s početka video lekcije s Marulićevim opisom Judite? Usporedimo odgovore. Judita je prikazana kao mlada žena zanosne ljepote koja se pomno uređuje za posjet. Odjeća i obuća pune su bogatih ukrasa, nakit je upadljiv i skupocjen, a kosa pažljivo uređena. Obratite pozornost na rimu. Koje se riječi i slogovi rimuju? Uočite. Stihovi se rimuju u sredini i na kraju stiha. U prvim dvama stihovima to su riječi kosom svom, postavi, stavi. Zatim spravi, napravi, ušerezmi, podvezmi, tezmi, knezmi, viditi, siditi. Pročitajte i poslušajte zanimljivost. Začinjavac koji spominje začinjavce. Stihovi se rimuju na dva mjesta, u sredini i na kraju stiha, odnosno 6. i 12. slog. Takav se stih naziva dvostruko rimovani dvanaesterac i ustaljen je u europskoj i hrvatskoj književnoj tradiciji Marulićeva doba.
Marulić, nazvan začinjavcem jer prvi piše ili započinje na hrvatskom jeziku, u svom dijelu Judita također spominje začinjavce, odnosno pisce koji pišu dvostruko rimovanim 12 tercem. Pročitajmo ulomak o Juditinu posjetu, preveden na hrvatski standardni jezik. Srce joj udara, bliže se primiče, ruku s rukom spaja i k nebu podiže. Na koljena kleknu i suze proli, glas ne podignu, nego u sebi moli. Bože daj da provedem volju tvoju, milosti daj, ohrabri službenicu svoju. Odgovorite na pitanja. Koje Juditine osobine prepoznajete u tekstu? Možete li pretpostaviti što Judita smjera? I usporedimo, odnosno provjerimo odgovore. Iz teksta saznajemo da Judita osjeća strah, te da je pobožna. Uskoro će se izložiti opasnosti. Promotrite i odredite oblik teksta, ritmotvorne te pripovjedne ili narativne elemente. Uočili ste da je tekst pisan u obliku poezije, odnosno u stihu. Stihovi se rimuju, a djelo ima radnju, odnosno možemo ga prepričati. Uočili smo i dokazali da je djelo pisano u stihu, da se stihovi rimuju, te da djelo ima radnju ili fabulu i da se može prepričati. Razmislite, koje je od navedenih obilježja epsko? Vjerujem da ste svi zaključili da je radnja, odnosno fabula, obilježje epike, odnosno epsko obilježje. Zapišite. Opširno se epsko djelo pisano u stihovima naziva ep. Pojam možemo i podrobnije objasniti. Ep je književna vrsta koja pripada književnom rodu epici. Po književnom obliku to je epska poezija jer je pisana u stihu. Teme su epa važni povijesni događaji i osobe. Promotrite sliku i zaključite kako je Judita spasila svoj narod od Holofernove vojske. Usporedimo. Judita zavodi Holoferna, opija ga, te ga usnuloga ubija odrubivši mu glavu koju odnosi u Betuliju. Prisjetite se i odgovore zapišite u bilježnicu. Koja je prva hrvatska tiskana knjiga? Koju su svrhu imali tekstovi pisani hrvatskim jezikom prije Judite? Zašto Marka Marulića zovemo ocem hrvatske književnosti? I usporedimo odgovore. Prva je hrvatska tiskana knjiga Misal po zakonu Rimskog dvora. Tiskan je 22. veljače 1483. godine. Tekstovi na hrvatskom jeziku nastali prije Marulićeve Judite uglavnom su liturgijski tekstovi. Marko Marulić napisao je prvo književno, odnosno umjetnički oblikovano djelo na hrvatskom jeziku, čime je stekao titulu oca hrvatske književnosti. Pripremite se za vođenje bilježaka. Osigurajte pribor, bilježnicu i olovku. Pogledajte kratku emisiju o Marku Maruliću. Pritom zabilježite godine rođenja i smrti, mjesto rođenja, jezici na kojima je pisao, znanost nazvana po njemu i zanimljivost autoru. Emisiju pronađite na poveznici bit.ly/marulic. Provjerite svoje bilješke. Marko je Marulić živio od 1450. do 1524. godine. Rodio se u Splitu. Pisao je na latinskom, talijanskom i hrvatskom jeziku. Znanost nazvana po njemu naziva se marulologija. A njegovo je djelo Evangelistarium čitao i engleski kralj Henrik VIII. Ponovite što ste naučili. Pažljivo pročitajte i dopunite rečenice koje vidite na zaslonu. Video zapis prema potrebi zaustavite. Provjerimo zajedno. Marka Marulića nazivamo ocem hrvatske književnosti. Njegovo djelo Judita
Prvo je književno djelo objavljeno na hrvatskom jeziku. Pripada književnoj vrsti koju nazivamo ep. Do tada je književnost u nas pisana samo na latinskom jeziku. Temu za svoje djelo Marulić preuzima iz Biblije. Procijenite u kojoj se mjeri na vas odnose sljedeće tvrdnje. Razumijem zašto Marka Marulića nazivamo ocem hrvatske književnosti. Svojim riječima mogu objasniti što je ep. Mogu objasniti zašto Marulića zovemo začinjevcem. I razumijem važnost epa Judita za hrvatsku književnost. Za samostalan rad odaberite jedan od ponuđenih zadataka. Prvi zadatak. Istražite i zapišite najvažnije podatke o autoru koji jezično pripada narječju vašeg zavičaja. Za kajkavsko narječje to je Tituš Brezovački, za čakavsko Petar Zoranić, a za štokavsko Matija Antun Relković. Drugi zadatak. Pročitajte starozavjetnu priču o Juditi i usporedite Marulićev opis Juditine ljepote s biblijskim predloškom. Rezultate istraživanja prikažite grafičkim organizatorom. Treći. Napišite literarni rad o heroju ili heroini prema predlošku koji ste oblikovali u današnjoj videolekciji. Četvrti. Poslušajte radiodramu Judita na platformi Meduza. Poveznica je bit.ly/judita-radiodrama. Usmjerite pozornost na zvuk. Jedino izraženo sredstvo radija. Odgovorite i zapišite. Koji su zvukovi, osim govora, upotrebljeni u ovoj radiodrami? Nastavni je sat završen. Hvala vam lijepa na pažnji i doviđenja.